Dragi ljudi, lijep vam pozdrav, ja sam Mato Topić, dobrodošli u novi video, imam kratku pauzu na poslu pa rekao malo da s vama prokomentiram koju. Evo, čuo sam se bio sa svojim ocem, s obzirom da mi cijela obitelj živi u Njemačkoj. Tata mi radi kao vozač autobusa i evo, zanimljivo je da oni u ugovorima stoje da se plaća evo, sukladno inflaciji također mora i povećavati. Tamo je sad inflacija trenutno na 7,5% i zanimljivo je da bili su već vozači, dakle svi koji voze, svi koji su zaposlenici na sastancima sa onima koji vode firmu i oni su rekli nakon trećeg sastanka da najviše koliko mogu povećati plaću je 3,5%. Dakle, gotovo duplo nego što inflacija jest i oni su se pobunili i evo sad trenutno u tijeku je štrajk i to je kao onako priprema. Dakle, danas diljem cijelog tog dijela firma SVG što obuhvaća, dakle to je gotovo cijeli Baden-Württemberg regiju i u principu tamo sada trenutno nitko od vozača autobusa ne vozi. I evo, to je jedan lijep i dobar primjer da bez obzira koliko god pokušavali sa nama i manevrirati i pokušavali ne ispunjavati sve one dužnosti koje jesu od firme kao firme ili od strane države, narod kada se pobuni, narod kada stane kao jedno, narod kada je u zajedništvu, onda nema određenu moć, zato što mi ljudi, mi pojedinci, mi smo ti koji činimo državu, mi smo ti koji činimo svojim radom, obavljanjem svojih dužnosti, svojih obaveza da sve i cijeli sistem i može funkcionirati. Ako se mi ujedinimo, ako se mi pobunimo, onda tada pojedinci ne mogu biti vršitelji svojih takozvanih razno raznih stvarnosti, pokušavajući zakinuti čovjeka i na nijedan način ne izlažući sebe, svoj džep. Svi su se vozači pobunili, dakle danas ne znam koliko autobusa uopće ne vozi, dakle javnog prijevoza u tim dijelovima, u tim gradovima, mjestima, selima uopće nema. I evo, to je jedan dobar primjer da kada se ujedini moramo jednostavno pokazati zube, pokazati da ne može se evo kako se hoće i naravno da će sigurno oni onda doći, približiti se postotku kako i treba ispoštovati. Dakle, nije to traženje nečega vanrednog, traženje nečega što uopće nemaju za to pokriće, već to je nešto što njima stoji u ugovorima i narod se treba skupiti, ujediniti u zajedništvu i pokazati da ne mogu oni kako žele, već mora biti onako kako treba. I mislim da je to jedan dobar primjer također i nama da evo kada god pokušavaju evo nametnuti razno razne promjene, uskraćujući ona naša i temeljna pa i prava, da u tom zajedništvu kada skupa kao jedno smo, pokazati ćemo i dati do znanja da se to tako ne radi, da se to tako ne može činiti i doći će sve na svoje. Evo, mislim da iz tog primjera puno možemo naučiti i u svakom slučaju da imamo razloga evo biti sretni i radosni i da s razlogom možemo imati nadu koja nas evo vodi u tom smjeru da znamo da kroz borbu evo i kroz naše zajedništvo i u svakom slučaju i kroz molitvu da nećemo dopustiti da sve od onom krivom smjeru, već da ćemo biti stupovi na neki način i obrane, prvenstveno našeg i dostojanstva, naših svih životnih, temeljnih i prava i vrijednosti i drugačije neće ići. Svako dobro, držite mi se i vidimo se brzo u novom videu. Aj bok!